staće na krst, da razapne svoje tijelo i svoje ruke da raširi i da cijelom čovječanstvu pokaže da oni koji ga razapinju, da on njih voli. Voli kao istinski otac i kao istinski sin Božji i kao istinski Bog. Jedini istiniti Bog, Isus Hristos. Istiniti Bog, jer ga je poslao Bog istine Otac. Poslao ga, draga braće i sestre, da pretrpi ovo sve, evo čuli smo u Svetom Evanđelju, sva stradanja smireno, kao ovca, nijemo dolazi bezazleno i smireno da prihvati sva pljuvanja i sva stradanja i sramnu smrt na krstu. Dolazi spasitelj ovoga svijeta. Iako je bio trenutak težak u onome trenutku kada se molio sa svojim učenicima koji su ih zaspali od svog umora i slabosti ljudskih, pa im govori: bdijte i molite se neprestano. On se molio svom Ocu nebeskom, ako je moguće da ga ta čaša žuči mi mojeće, ali ne volja moja, Oče, nego tvoja. Isus ispunjava volju svoga Oca nebeskoga. Dolazi u ovaj svijet, ne samo da se rodi, krsti i pokaže nama kako i mi treba da živimo, nego dolazi da podnese ono što je podneo. Stradanje i raspeće od slugu svojih, od tvorevine svoje, od sinova svojih, od djece svoje. Isus dolazi, lomeći hljeb za trpezom, za tajnom večerom, spasitelja ovoga svijeta, predaje sebe cijelome svijetu. Daje sebe u zamjenu za grijeh. To je Bog naš. Bog istiniti. Jer svi drugi bogovi ili su vladali na svoj način, ili su carovali i ubijali na svoj način, ali ovaj Bog je Bog, onaj koji je došao da služi čovjeku. Oprao je noge svojim učenicima i rekao im: ovako i vi treba da činite. I to u današnji veliki praznik, velikog četvrtka, kada naša crkva proslavlja ovaj događaj, ne samo pripreme za stradanje Hristovo u današnji dan i ove tajne večere ustanovljenja svete Evharistije liturgije. Danas spasitelj svijeta dolazi u ovaj svijet, lomeći se u komadu hljeba i u čaši vina koju ćemo prinijeti na svetoj Evharistiji. Zato smo ovdje pozvani da učestvujemo u toj njegovoj ljubavi. Jer njegovo stradanje je u stvari njegova milost i njegovo stradanje jeste u stvari njegova ljubav. Ljubav zato što on prihvata to stradanje. Spušta se u nizine sluge. Gospodar se spušta u nizine sluge. Da li je to moguće, braćo i sestre? Svakako da je moguće. Ali onome koji ima tako krajnje smirenje, da podnosi sve ono što je podneo radi nas i radi našega spasenja. Njemu to apsolutno nije lično bilo potrebno, ali to se učinio da bi nas spasao od vječne propasti. Jedino je on mogao da pobjedi smrt. I zato ga i nazivamo pobjediocem smrti, slaveći za koji dan vaskrsenje njegovo, u stvari pobjedu na smrću. Čovječanstvo nije svjesno danas, braći i sestre, da je Bog pobjedio smrt. I mi danas umiramo na razne načine, ne samo fizički što ćemo svi umrijeti i pretrpiti tu smrt, ovo zemaljsku fizičku, nego umiramo na duhovne načine što je žalosnije, braći i sestre. Svaki čovjek treba da fizički umre, tako je pravda Božja, ali neće umrijeti vječno ako sa Hristom umre, ako sa Hristom bude razapet i ako sa Hristom bude obožen blagodaću njegovom. Kroz svetu Evharistiju, ovu blagodarnost koju mi prinosimo njemu, jer on i to rekao: prelomiši hljeb i daši ovu čašu vinograda, rekao: ovo činite u moj spomen. Jer kad god jedete ovaj hljeb i ovu čašu pijete, imate udjela sa mnom. Dakle, koji god nije sa Hristom, on je sa nekim drugim Bogom, a mi smo evo često, kroz svoje prohtjeve i svoje želje, vrlo često smo sa nekim drugim bogovima. Ali taj Bog, kako da ga nazovemo? Lažni Bog. Bog egoizma našega i prohtjeva naših i želja naših. Jer da želimo istinitoga Boga, da Isus nije nas želio i da nije želio da posluša svog Oca nebeskoga, mogli bi reći da to nije naš Bog. On je pravi, jedini, istiniti Bog pod nebeskom i zemaljskom kapom. Zato što je on pokazao primjer svima
Da onaj koji je prvi da bude sluga svima, spustio se u naše visine. Spustio se ovdje na zemlju, izmirivši nebo i zemlju. Spustivši se, kaže, sa nebesa, došavši ovdje u ovaj svijet. Ovaj današnji praznik je veliki praznik i bilo bi dobro da ljudi shvate koliko god mogu da dolaze na ovaj praznik da se pričešćuju, zato što je ovaj praznik ustanovljenja u stvari svete liturgije, svetoga pričešća, jer ovaj spomen činimo u današnji dan. Isus došavši, kaže, sa svojim učenicima u Gesimaniju, u mjesto, reče svojim učenicima: ja odog da se pomolim ocu svome, i uzevši Petra i oba sina Zebedejeva i rastuži se i uznemirio. Zašto se Isus rastužio i uznemirio? Ne zbog toga što on treba da pretrpi, on može kao Bog jednim svojim dahom da uništi svoje neprijatelje, što je rekao ovdje, mogu da dozovem 1000 anđela da me spasu od razbojnika koji su ustali na mene. Ustali ste, kaže, na mene, šta sam vam učinio? Dobro sam vam djela činio. Vaskrsavao mrtve, seljivao bolesti razne. Ali se uznemiri Isus i njegova duša, kaže ovdje, žalosna je duša moja do smrti. Počekajte ovdje i bdite sa mnom. Duša njegova bila žalosna zato što čovjek nije vidio šta čini. I zato je na krstu, kad bio razapet, rekao: oprosti im, Oče, jer ne znaju šta čine. Zato je on žalio. I on dan danas žali za nama ako mi ne vidimo njega, ako ne želimo njega i ne osjetimo njega. A kako da ga vidimo i kako da ga želimo i da ga osjetimo? Moguće, braćo i sestre, samo na jedan način. Na onaj u stvari način na koji on rekao kako to da činite. Rekao: uzmite i jedite ove tijelo moje i ovu čašu uzmite, pijte iz nje svi. Imat ćete udjela sa mnom. Kad okusite, braćo i sestre, nekakvu hranu, nekakvo piće, vi osjećate to. Vi se učestvujete s tim i zavolite na kraju to ako je ukusno i kvalitetno. A zamislite božansko piće koje nas oslobađa svakog grijeha i predrasuda. I ono božansko piće koje se ovdje daje da nas oboži, ne samo da nam grijehe očisti, to svakako čisti naše grijehe, ali i obožuje nas. Pretvara nas u Hristose male, u male bogove. To Isus hoće. Ali eto, čovjek ne želi. Zato Isus žali, dan danas žali za svima onima koji ne čuju glas njegov. Jer riječi njegove bit će do vijeka. Sve će proći, ali moje riječi neće proći, kaže Gospod. I ove su riječi upućene svakom čovjeku. Dakle, da svaki čovjek uzme tijelo njegovo jede i krv njegovu da pije, radi oproštenja grijehova i oboženja svoga. Da bi sutra bili osveštani blagodaću Duha Svetoga i bili spremni da uđemo u carske odaje, u božanske odaje. Kako ćemo mi grešni stati pred Boga i biti sa Bogom? To je nemoguće. Samo očišćenje grijeha i naše čisto srce kada bude i duša i tijelo kada se očisti. Zato, braći i sestre, ovo sveto evanđelje danas koje čusmo i ovaj praznik i svi ovi praznici treba da nam našu svijest očiste od opasnih predrasuda i opasnih želja i misli koje nas bore vrlo često. A Juda, kaže Iskariotski, jedan od 12 dođe i izdade sina čovječega. A on kaže poslije, govoreći ovdje prethodno, da bi mu bilo bolje da se nije ni rodio taj koji je učestvovao u posredstvu, dakle posredovao u izdajstvu sina čovječega. Da li danas ima isto Juda među nama? Nažalost ima. Ima. Svaki put kada mi ne želimo Boga, odmah smo već Jude svi. Svaki put kada želimo samo sebe ili grijeh ili svoje prohtjeve, odmah smo Jude svi. Ono što smo rekli ovdje jedan puta, da cijeli svoj život u potpunosti, svoje biće i svoju dušu i svoje tijelo treba da predamo Gospodu. Jer to je i od Boga dato i stvoreno i sveto je. A ne treba to da pogalimo i da predamo svojim grijesima, svojim slabostima. Jer grijeh nije za čovjeka. Grijeh ne treba ni da postoji, ali nažalost postoji, a pobjeditelj grijeha pobjedio je smrt i on nam nudi život vječni. Nudi nam da budemo bezgrešni, zajedno sa njim u Carstvu nebeskom. Zato ovu čašu koja se ovdje osveštava i izliva radi nas i radi našeg spasenja, i ovaj hljeb koji se lomi na ovom tanjiru, neka svako primi od nas
usta i u svoje tijelo i svoju dušu, da blagodaću Božjom postanemo saučesnici i Hristovog stradanja, a i sutra, ako Bog da, Hristovog vaskrsenja, ne samo kroz praznik koji dolazi, nego i kroz Carstvo nebesko koje se priprema za nas. Amin.